Ja evo trenutno ne mogu baš zamisliti život bez glazbe, konstantno sam u tome, slušam novo, pratim, sviram, pišem i nešto. To je kao, ajmo reći, jedan organ ovako unutar mene i ne znam, ono, može ga se možda izbaciti nekom transplantacijom, ali on ponovno naraste i razvije se, tako da. Mateju su 24 godine i glazba je njegov život. Diplomirao je glazbenu pedagogiju na akademiji, svira čak 6 instrumenata, neke bolje, neke lošije, i djeluje. Upravo u jednom zagrebačkom studiju stvara novi materijal. Pa radim pod imenom Matt Shaft. Sad smo završili album na engleskom, zove se Young. Izašao je početkom 12. mjeseca, 9 pjesama na engleskom u nekakvom pop rock s violinama, aranžmanima. I onda je pala ideja da bi možda mogli nešto na hrvatskom složiti, jer ono, ljudima se svidjelo. Imalo je nešto, čim je povuklo tu publiku, znači da ima nešto. Are you happy with him or I just don't see your pain? Matej sam piše tekstove i glazbu i u tome uživa. Na gažama, kojih svakako ima, izvodi tuđe stvari i sasvim mu dobro ide. Zato kaže još ne traži neki stalan posao u struci. Pa trenutno još ne, zato što nekako imam osjećaj da bi me taj posao malo sputavao ovom trenutno što radim. I trenutno sve ovo što radim u studiju i sve oko tog albuma mi je puno bolje, puno fleksibilnije, puno se nekako bolje osjećam, čak možda i financijski isplativije i jednostavno trenutno nemam potrebu. Jer pronašao je način kako financirati svoje stvaranje. Matejevo radno mjesto je ulica. Posviram od prilike kad sam bio negdje peti osnovne. Pala mi je ideja, bio sam na moru, bio sam jednog malog dečka kako svira i ono, bio sam imao kao nešto je skupio i ja sam si tad planirao kupiti nekakav motor ili bicikl i tata je rekao pa idi ti sviraj. Ja sam probao i tad se zaljubio i par godina sam pauzirao, ali sad to već traje skoro 10 godina. Na glavni zagrebački trg stigao je u ranim poslijepodnevnim satima. Siječanj, prohladni, vjetroviti dan, nema puno ljudi. Hoće li uspjeti zaraditi nešto? Posljednje uštimavanje i kreće. Pa meni je nekako najjači taj osjećaj zadovoljstva i kad vidim da to neko prepozna. Čak nije novac ni ništa, nego jednostavno sviram, ljudi stanu, gledaju šta on to radi, sad je zanimljivo. Onako kad ljudima daš u to neko razmišljanje, kad vidiš da uživaju u tom što radiš, pa ne znam, nekako ono, ja to baš volim, volim violinu, volim svirati i onda kad idem svirati tako na ulicu par sati, bude mi ono, skroz, ono, drugi svijet, opustim se skroz, u svom sam nekom svijetu, ničem ne razmišljam, 3 sata samo za sebe. Siguran je i karizmatičan u javnom nastupu, pa je lako i za vrijeme našeg snimanja skupio publiku. Usprkos hladnoći i vjetru, ljudi su stali poslušati talentiranog uličnog svirača. Mislim, nema straha. Najgori je taj prvi osjećaj. Ja isto sjećam se kad sam prvi put išao. Noć prije nisam mogao spavati i onda dođem tamo na ulicu, sve me strah, hrpa ljudi. Ja kao, sad ću ja izvući violinu, ja ću nešto svirat. I onda krenem i tih prvi 20 sekundi znoješ, treseš, fulaš i onda ti sjedne, čuješ samo kuit i onda ti aha, vidi okej i tako se počelo. Od tad nema uopće straha. To ljudi itekako prepoznaju i uživaju, a njegov su talent spremni i nagraditi. U 20 minuta svirke Matej je na ulici skupio oko 150 kuna. Možda ljudi gledaju na to ulično sviranje kao nekakvo prosjačenje ili nešto, ali danas kad pogledate videa i šta je sve na internetu dostupno, ljudi na ulici rade čuda, ono, doslovno mogu živjeti od toga jer su inovativni, zanimljivi, oni su obrazovani ljudi koji vježbaju to, koji to rade, koji ulažu u opremu, to njihovo sve košta puno i dali su si vremena, putuju Europom i onda kad gledaš takve stvari, gledaš što je bolji posao nego išta ovako nešto normalno. I zato će na ulici ostati do daljnjega. Hvala.